Mi smo zbilja iznenađeni, evo, s obzirom da smo zbilja imali iskrene namjere, uvijek smo iskreno išli, što za drugu stranu, evo ja sada napokon mogu reći da niti su bili iskreni, niti su bili ozbiljni, niti je bila zbilja ona prava stvarna namjera da se ovo sve okonča na dobrobit djece.